kad se ovako vraćam na sve to od prve do zadnje, pa ja mislim da me uvijek interesira što je zapravo to što je ples I što je to što je koreografija I što je uopće to što ja radim. I to su mi nekako I u dvorani u ovoj radnoj situaciji puno draži trenuci kad si postavim to pitanje što je ova predstava, što je ovo što, što ja radim. Draže mi je to od samog odabira teme I od toga što gledam kako se neki materijal koji je stvoren uklapa u tu temu I kako se oblikuje ta cjelina. Ti su mi neki procipi u kojima se stvarno postavljam pitanje što je ovo nekako, nekako najdraži. Svi su naši nekako projekti OOUR-ovi nastali u tome da smo se uglavnom nas četvoro, Selma, Adam, Ana I ja, kao neka baza, recimo OOUR-a, nalazili sa nekim sličnim ili istim tematskim polazištima I onda svako bi kroz svoj medij nekako radio neko istraživanje kako se taj temat može kroz njegov medij kanalizirati. Od OOUR-ovih, možda Salon je, to nam je produkcija iz 2008. možda najdublje išao u tom nekom smislu propitivanja vremena, prolaska vremena, atraktivnosti, pitanja što se gleda, zašto publika dolazi, što se nudi publici kada dođe gledati nešto što se zove suvremeni ples. To je jedan koncept u kojem smo se mi zaista bavili monotonijom kao izvorištem pozitivnih nekih pozitivnih trenutaka za gledatelja I nekim vremenskim rastezanjem nekog kazališnog vremena gdje smo pokušali ići sa tim, nudili smo vrlo malo izvedbenih sadržaja u velikom vremenskom razdoblju I zaista smo htjeli vidjeti koje su te krajnje granice do kojih se u velikoj minutaži može ponuditi malo sadržaja, a da to I dalje ostaje u kazališnim okvirima. Da je bar meni uvijek važnija ta osoba, izvođač, kao subjekt tog izvedbenog čina nego proizvodnja tjelesnog materijala. I kad se on proizvodi, zanimljivije mi je da je on u skladu sa onim što je za cijeli taj kontekst tog izvedbenog proizvoda važan nego sam materijal kao takav. Evo. Nekako bilo je nekih predstava koje sam napravila, nekih performansa gdje je važna je bila neka, u nekim situacijama čak I kognitivna spoznaja na koju smo željeli potaknuti publiku da do nje dođe gledajući te predstave ili neki emotivni doživljaj ili osjećaj ako se radi o ovim white box, black box projektima poput toga.
U black boxu i u white boxu je nekako ova prostorna komponenta prevladala. To su projekti u kojima smo mi, ali isto ih nismo krenuli raditi iz ideje da popunimo neki prostor, nego smo željeli raditi rekonstrukciju sjećanja na neke prostore koje smo ili doživjeli ili o kojima haluciniramo da bi mogli postojati. Mada s Mana ja još i prije 2006. ili 2005. ne sjećam se, 2007. godine radile Pijane šumu i Tedeovic, smo tad krenuli s idejom zamjene plesnog, stabilnog plesnog poda sa nekom nestabilnom podlogom. Tada smo radili na pomičnim pločama od siropora, čije pomicanje isto tako uvjetovalo naše kretanje i naše reakcije. Ovaj puta smo otišli korak dalje, pa smo plesni pod izmjestile na tijela, na stolci i tijela publike, ali ne samo sa tom idejom da izmjestimo plesni pod, mi smo htjeli jedno osjetilno zgušavanje, dobiti jedno zgušavanje, maksimalno približiti ples gledatelju, da, zapravo graditi jedan lap dance, jednu lap dance suvremenu koreografiju. Meni je super raditi s njima, super mi je iz puno razloga, iz tog što su oni zaista istinski zaljubljenici u kazalište i što je to meni jedna rijetka situacija, osim kad radim sa kroz OOUR, kada su ljudi stvarno u projektu zato što žele biti u projektu i nemaju apsolutno nikakve druge interese. Možda taj projekt bio moje neko osobno istraživanje forme dueta. Mislim, što je svakako bilo istraživanje forme dueta, ali i neko moje osobno. Razmišljala sam kako će mi to biti sa osobom koju ja volim, koja je meni bliska, s kojom provodim svo ovo slobodno vrijeme koje imam izvan posla i s kojom dijelim i cijeli život, s kojom dijelim i ljubav prema kazalištu i neke druge kazališne projekte, kako ćemo funkcionirati kao par. Zapravo smo puno teže funkcionirali nego što funkcioniram sa Selmom, na primjer, ili sa Anom, s kojom isto dugo godina radim isto na formi dueta. I mislim da je negdje smo i odlučili u jednoj fazi ne ići prema nekom finalnom ušminkavanju tih nekih materijala, uklapanju, nego baš otvoriti taj procjep komunikacije i nalaženja unutar dogovorenih izvedbenih situacija i dogovora uživo kako ćemo nastaviti dalje tu izvedbu. Drago mi je kad je ta predstava ili performance ili instalacija, kad je to živo. I kad se to u tom trenutku u kom ja sudjelujem ostavlja posljedice na budućnost tog samog proizvoda. Draže su mi te izvedbene situacije od onih koje su unaprijed pripremljene, strogo fiksirane, gdje je mogućnost greške eliminirana, gdje točno znamo kojim će to ići tijekom, gdje se točno zna koji su ti pikovi koji se žele postići, gdje se točno zna kako to treba završiti. Ovo mi je draže kad tu nema lišavanja odgovornosti za taj izvedbeni trenutak u toj situaciji, nego kad svaki izvođač preuzme punu odgovornost za to što radi i kako to što u tom trenutku radi rezultira na onih 5 minuta koji će se dogoditi nakon toga.